Ako gledamo kroz povijest, može se reći kako su pojedinci, tvrtke i društva uspješni što su inovativni. Jedno je inovativnost pojedinaca u svakodnevnom životu, drugo je inovativnost poduzetnika, a treće je inovativnost tvrtki, odnosno kompanija. Inovacija je u stvari unapređenje nečeg postojećeg ili stvaranje nečeg novog. I onda se situacija malo komplicira jer smo redovito članovi timova, tako da naša inovativnost mora biti povezana sa inovativnošću timova ili cijele kompanije. Da bi inovacija dala tržišnu prepoznatljivost, jer inovacija bez prodaje nema baš nikakvog smisla, moramo nešto moći i prodati. Nikad razvoj nije gotov, nikad inovacija nije gotova, uvijek ima nešto raditi na tome. Trebamo biti realni, ne možemo biti inovativni na način da radimo invencije, to je znači nešto potpuno novo. Mi stari jako volimo prijedloge i nove ideje. Hvala vam.